Umjetna inteligencija, autonomna vozila, istraživanje DNK, rana detekcija i liječenje bolesti te predviđanje klimatskih promjena samo su neka od područja koja zahtijevaju resurse računala visokih performansi. Rastuća i nezaustavljiva potražnja za računalnim kapacitetima potaknula je i Europu da razvije svoj vlastiti procesor za računalne sustave visokih performansi. Svjetski gledano imamo dominantne tehnološki dvije arhitekture računalnih sustava, od čega nijedna danas nije u Europi. EP je projekt koji okuplja 28 partnera u širom Europe, koji za cilj ima podizanje razine nezavisnosti Europe u tehnologijama, naprednim tehnologijama arhitekture računalnih sustava i cjelokupnog ekosustava od operacijskog sustava do raznih aplikacija u takvim računalnim sustavima s naglaskom na računarstvo visokih performanci. Europa se želi pripremiti za takozvanu eru eksaskalarnog računarstva, gdje će računala biti sposobna izvoditi trilijune operacija u sekundi. Današnje računalo, recimo broj 1 Fugaku računalo, je negdje na razini petaflopsa. U Europi su u pripremi projekti i infrastruktura za takozvana pre-exascale računala, a ovaj projekt će doprinijeti da Europa bude spremna za ostvarenje exascalarnih performanci u računalnim sustavima, naravno uz prihvatljivu potrošnju električne energije. Naši znanstvenici koji su uključeni u ovaj strateški projekt rade na definiranju arhitektura procesorskih jezgri i vektorskih jedinica za ubrzanje obrade podataka te projektiranju automobilskog računalnog sustava. Gdje radimo neke stvari vezano za prepoznavanje lica, prepoznavanje kada se recimo automobil prebacuje iz jedne trake u drugu traku pa trebamo prepoznati da li je netko u mrtvom kutu. Koristimo također podatke iz radara. I onda iz te dvije informacije od kamera i od radara, kad smo prepoznali objekt, onda javljamo to sustavu u automobilu i dopuštamo recimo da se ili dopusti ili zabrani prelazak iz jedne trake u drugu traku. Radimo i na dizajnu same arhitekture tog procesora, dakle u tom dijelu radimo u jedan dio dizajn sklopovlja, radimo neke optimizacije gdje povećavamo preciznost, povećavamo brzinu, radimo razne optimizacije kako bi ta jedinica puno brže radila, odnosno kako bi dobili optimalni procesor koji bi se kasnije koristio u računalima visoke performanse, odnosno HPC-u. Trenutačno se u svijetu vodi utrka o tome tko će prvi na tržište dovesti potpuno novu tehnologiju računalnih sustava sa znatno većom energetskom učinkovitosti koja će omogućiti ostvarivanje eksaskalarnih sustava. Nadamo se da će doprinos naših znanstvenika biti dio velikog uspjeha Europe u tome.